Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. Na redovnoj konferenciji Civilnog stožera grada Zagreba objavljeni su podaci o broju testiranih i novozaraženih stanovnika metropole. Objavljen je rekordan broj testiranja, a broj novozaraženih s obzirom na broj testiranih osoba nije alarmantan. U protekla 24 sata na području grada Zagreba ponovno je izvršen rekordan broj testiranja na koronavirus. Podatke iznijela zamjenica ravnatelja Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, doktorica Sandra Šikić. U protekla 24 sata u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar ponovo je oboren rekord u broju testiranja. U samo 24 sata, 18.8. proveli smo 684 testiranja, što je iznad svih naših kapaciteta. Detektirali smo 47 novih slučajeva, od čega su 20 kontakti sa prethodno oboljelim osobama, njih 13 su povratnici sa godišnjih odmora, za 8 osoba je negativna epidemiološka anamneza i 6 slučajeva je još uvijek u epidemiološkoj obradi. Ukupno u gradu Zagrebu imamo 450 aktivnih slučajeva, 959 samoizolacija, 9 osoba oporavilo se više u odnosu na protekli dan. Što se tiče trenutnog funkcioniranja zdravstvenog sustava u gradu Zagrebu, javnost je informirao gradski pročelnik za zdravstvo dr. Vjekoslav Jeleć. Naravno, povećana je aktivnost ne samo na Nastavnom zavodu koji je jučer opet imao svoj rekord, gotovo 600 bolesnika testirano, nego i u domovima zdravlja gdje je 514 korisnika došlo i potražilo pomoć. Od toga je i samoizolacija određena u 13 slučajeva i broj upućeni na testiranje 232. Uzorkovanje uzeto u 166 bolesnika. Naravno, ovakva aktivnost pravi i popriličnu gužvu u zdravstvenim ustanovama, tako da sustav funkcionira otežano, pod opterećenjem, ali odrađujemo svoj posao. Zamjenica zagrebačkog gradonačelnika Olivera Majić uputila je molbu nacionalnom stožeru u vezi testiranja stranih državljana na koronavirus. S obzirom na nove mjere koje su donijele države iz okruženja, pojavio se veliki pritisak turista i poslovnih ljudi na testiranje u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, pa molimo nacionalni stožer da informira i preporuči turistima da koriste mogućnosti testiranja u svojim mjestima boravka i da na taj način zapravo ravnomjerno opteretimo sustav, jer evidentan je pritisak na naš zavod Andrija Štampar koji radi, kao što znate, i subotom i nedjeljom 24 sata. S obzirom na broj testiranja, situacija u gradu Zagrebu još uvijek nije alarmantna, no opuštanja i dalje ne smije biti, a na građane se i dalje apelira da se ponašaju odgovorno i u skladu s propisanim mjerama nacionalnog stožera. Ograničenje rada noćnim klubovima traje već 6. dan. Nacionalni stožer civilne zaštite odredio je da svi ugostiteljski objekti u kategoriji barovi trebaju u ponoć zatvoriti svoja vrata. A što o tome misle građani, upitali smo ih na glavnom zagrebačkom trgu. Noćni klubovi ulaze već u tjedan dana ograničenja rada do ponoći. Mjera bi trebala za sada trajati sveukupno 10 dana. Ovakva mjera mogla bi još jače udariti na već i onako krizom pogođene ugostitelje, a građani su različitih mišljenja. Ne idem baš u klubove, pa neće to ništa pomoći u koroni. Zašto misliš da neće pomoć? Rade do ponoći i ljudi izlaze u drugim kafićima i druže se tamo i ima ih previše i puno. Znači sve jedno, zatvorimo li kafiće ili ne? Da, ako zatvore, mislim, ljudi će se opet izlaziti, nalaziti u nekim mjestima gdje će ih biti puno i onda se može zaraziti ono, još više ljudi. Misliš li da je to loše za ugostitelje? Je i nije, ako nema baš posla, onda je, ali ovako kad izlaze previše ljudi, onda će biti grozno. U skeptičare mnogi su neodređenoga mišljenja. Nemam neko mišljenje, tako mi je sve jedno. Misli da će to pomoći širenju pandemije, da li će to ugroziti ugostitelje? Pa mislim da nema razlike, jako malo ljudi zapravo ostaje.
U kafićima poslije ponoći, tako nešto. Znači, ne podržavaš ovu mjeru ili je podržavaš? Neutralan sam, nemam, ono, nije, svejedno mi je. Klubski tip, tako da fakat nema smisla. A misli da će pomoći u zaustavljanju zaraze? Ne znam. Mislim da ne, vjerojatno, zaraza kao takva, prirodna selekcija, to je najbolja stvar. Nije mi to neka tema od značaja, a prije sam intenzivno izlazio, to bi me onda dotaknulo, a sad boli me briga. Mislite da je to loše za ugostitelje? Pa loše za ugostitelje u svakom slučaju, ali za trenutnu situaciju je vjerojatno dobro, ne? Znači, podržavate ovu mjeru? Da. A evo što o ovome misle i turisti. Okay, do you like this, Jeste li probali skušati noćni život u Zagrebu? Ne, ali sviđa mi se što je ovdje sve puno više kontrolirano nego u Londonu. Kako? Ljudi više poštuju mjere i disciplinirani su. Mislite li da je to dobro? Dobro je što su ljudi oprezni, ali ipak ne mislim da bi trebalo biti restrikcija. Svatko bi trebao paziti sam na sebe. Ovo nije prvi puta da se ograničilo radno vrijeme noćnim klubovima i barovima, koji su na početku pandemije sredinom 3. mjeseca bili u potpunosti zatvoreni, no nakon otvaranja ubrzo su postali jedno od najgušćih žarišta zaraze koronavirusom, upozorio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Hoće li ova mjera pomoći u sprečavanju širenja aktualne pandemije, tek ćemo vidjeti. Prošle godine, zahvaljujući modelu prema kojem 50% sredstava osigurava jedinica lokalne samouprave, a 50% županijska uprava za ceste, na području Sisačko-moslavačke županije obnovljeno je više od 30 km županijskih cesta. Ove godine prema tom modelu rekonstruirana će biti 62 km prometnice i to skoro u svim općinama i gradovima na području županije. Sufinanciranje obnove županijskih cesta po modelu 50 prema 50% prema kojem pola sredstava izdvaja grad ili općina na čijem se području ceste nalaze, dok drugu polovinu osigurava županijska uprava za ceste, u Sisačko-moslavačkoj županiji pokazao se izuzetno uspješnim, a suradnja između ŽUC-a, županije i jedinica lokalne uprave je odlična. Ocjena je to čelništva županije, no tako ne misle svi. To ja mogu podržati, to ću ja podržati radi građana. Međutim, što to znači? Pa do sad su oni 100% to radili. Marina Lovrić je imala model 90-10 i napravili smo za vrijeme Marine Lovrić 14 milijuna i 800 tisuća kuna županijskih cesta, u kojem je grad dao 1,5 milijuna, a županija dala 15 milijuna u 4 godine. Dumbović je posebno kritičan prema aktualnoj županijskoj vlasti. Sisačko-moslavačka županija u 8 godina nije napravila ni jedan metar ceste dužne, ovdje u gradu Petrinji. Ni jedan dužni metar u gradu Petrinji. Znate što znači 100 metara, a znate što znači 1 metar. Znači ni jedan metar. Građani Petrinje plaćaju naknadu i za vozila, i za gorivo, i za sve dadžbine. Znači 25.000 ljudi gura novce u proračun, taj novac mi 8 godina nismo vidjeli. No kaže kako će prihvatiti model sufinanciranja obnove cesta 50 prema 50% radi građana. Jer otkada se primjenjuje ovaj model obnove županijskih cesta, na području primjerice općine Dvor obnovljeno je oko 30 km prometnica, u što je uloženo oko 3 milijuna kuna. Na taj način obnovljene su i županijske ceste u općini Martinska Ves. Kad je taj prijedlog iznesen da se na taj način financiraju, odnosno obnavljaju županijske ceste, ja sam bio prvi i tad možda jedini koji sam bio protiv toga. Jer mislim da to nije pošteno i to i danas mislim, ali znajući kakav ŽUC ima proračun i kako može, koliko novaca može izdvojiti za obnovu cesta, jednostavno mi smo prisiljeni da i mi nešto uložimo u te ceste, jer naši ljudi se voze tim cestama. Ne vozi se samo ŽUC ili ravnatelj ŽUC-a, nek jednostavno naše ljudi i bez obzira što su oni određeni da je to njihova cesta, da oni bi trebali obnavljati, da bi oni morali popravljati, ali tu je opet problem ne samo ŽUC-a nego i države. Nade se polažu i od strane nadležnog ministarstva, od iduće godine najavljen drugačiji način financiranja županijskih uprava za ceste. Očekuje se kako će iz državnog proračuna i ŽUC Sisačko-moslavačke županije dobiti znatnija sredstva kako bi mogli obnoviti i niz drugih cesta. Martinska Ves ima možda
među najboljima ceste u Županiji, pa možda i šire. Jel? Ali velim, to je tih 6-7 godina gdje smo mi uložili svake godine po 1,5 milijuna kuna, to je, računajte, 7-8-9 milijuna kuna koje smo mogli potrošiti na puno drugih stvari koje su potrebne u općini. Ali jednostavno bili smo prisiljeni ući u to, jer danas bi se vozili po rupama da nismo ušli. Dodajmo kako je ŽUC u ovoj godini potpisao sveukupno 9 ugovora s 9 jedinica lokalne samouprave na području Sisačko-moslavačke županije za obnovu županijskih cesta na njihovom području po modelu sufinanciranja 50:50%. Grad Zagreb raspisao je natječaj za održavanje držača zastava. Održavanje jednog držača procjenjuje se na 50 eura. Sve će to ići iz džepa građana. A situaciju je prokomentirao i gradski zastupnik Renato Petek. Natječaj za održavanje zastava po gradu na 27 lokacija grada Zagreba koštaće oko 500.000 kuna. Svoj komentar na to dao je i gradski zastupnik Renato Petek. Dakle, već nekoliko godina smo pratili postavljanje tih jarbola i bandera i onih brojnih zastavica diljem grada i to je jako puno koštalo. Svaka ona mala zastavica je bila 100 kuna. Znači, kao da je malo prodajna cijena, a bila je nabavka na više tisuća. Sada je ovaj novi natječaj za održavanje tih postavljenih jarbola, za njih 150 na 27 lokacija u gradu, 500.000 kuna je trošak plus PDV, što znači otprilike 50 eura za svaki jarbol mjesečno. Misli kako je to sve nepotreban trošak i da je to previše novaca za takvo što. Jer imamo, vjerujem, kapacitete, Zrinjevac ili neke druge tvrtke koje održavaju javne površine, mogle su to uvrstiti dodatno, to bi možda omogućilo čak ili angažman ljudi, novih ljudi ili postojećih ljudi, a s druge strane da sačuvamo novac za ono što je sad vidimo najpotrebnije. Pomoć ljudima koji su imali štetu od poplava nedavno ili nešto možda pomoći nekome vezano za potres. Na kraju krajeva bolje uložiti novac u infrastrukturu koja je toliko zapuštena u gradu Zagrebu. Sav taj novac ide iz džepa građana i to 50 eura po zastavi. I vjerujem da građani sad već sve više prepoznaju koliko postoji tog odljeva novca koji je nepotreban, a s druge strane koliko postoji potreba da se učini ono što mnogi i oni traže preko mjesnih odbora, preko gradskih četvrti, da im je potrebno u njihovom kvartu popravak nekih klupa ili zamjena ili nešto što je važnije oko gospodarenja otpadom, spremnici, čudo toga bi se moglo nabrojati, što mi se čini prioritetnijim i važnijim, jer, kažem, ovi jarboli su postavljeni nedavno, u proteklih nekoliko godina, sumnjam da ima toliko poslova na održavanju kao što je sad navedeno evo, u ovom natječaju. Zanimljivo je da se jarboli održavaju toliko temeljito da se to prati iz mjeseca u mjesec, a s druge strane imamo velike probleme sa odvodom, velike probleme sa drugom infrastrukturom. Što će biti s ovim natječajem i hoće li ipak novac otići negdje drugdje, preostaje nam vidjeti. U studiju Moderne galerije Josip Račić u Zagrebu otvorena je dvojna izložba akademskih slikara Gordane Kovačić-Macolić i Slavena Macolića, koji već 30 godina žive i djeluju skupa u inzularnosti zajedničkog rada i ateljerskog ambijenta. Riječ je o izložbi pod nazivom Enigme slikarskih poruka, koji posjetitelji mogu razgledati sve do 30. kolovoza. Izložba Enigme slikarskih poruka akademskih slikara i supružnika Gordane Kovačić-Macolić i Slavena Macolića uvešće vas u jedan svijet realnosti, te vas na trenutak zapitati u kakvom svijetu živimo, ali jesmo li dovoljno za njega snažni? Ono nije samo neka vrst platforme, izložbenog tipa, nego jedna vrst komunikacije između ta dva paralelna, zapravo zajednička svijeta. Jel, na prvi se pogled čini da su to odvojene poetike i u tematskom i u svakom drugom pogledu, ali onda vidite da su zapravo koncentrirane na isti problem. Oni zapravo oba dvoje, rekao bi da imaju jedan malo jači afektivni odnos prema nekoj stvarnosnoj dimenziji, što se u prvi čas ne čini, i jer je pokriveno sa jednom metaforičnom razinom, kod Gordane sa ovim vrećama koje su naravno
dvostruke konotacije, dvostrukog značenja, isto tako i kod Slavena, gdje je Pinokio kao neki lik iz našeg djetinjstva uvijek simpatičan, a on zapravo donosi onu drugu stranu sa ovim crvenim nosom. Na ovoj dvojnoj izložbi izloženo je više od 10 slika velikih formata iz posljednje faze njihovog stvaralaštva, a umjetnici koriste kombiniranu tehniku. U fokusu je uvijek izdvojeni reducirani motiv koji šalje jasnu poruku. Gordana Kovačić-Macolić ovoga puta u fokus je stavila boksačku vreću koja predstavlja stabilnost, snagu i bijes, ali i bol. Može biti jedno, može biti drugo. Zapravo možda simbolički se odnosi na sadašnju stvarnost, za sve frustracije vremena i zapravo su na neki način materializirane u ovim predmetima. Vreća, šibica. Autorica izložila šibicu, jabuku, ali vreće za boks. Ne samo one na slikarskom platnu, već i od platna. Pa evo, slučajno to je, u mom ateljeu se nalaze razne stvari, pa tako je bila i vreća za boks. I s jedne strane u početku je ona poslužila na neki način kao model, a kasnije je prešla u simboliku. To su predmeti koji su iz mog ateljeja potekli zapravo, a zapravo je na neki način materializirana stvarnost. No izlaganje sa suprugom nije novost. Umjetnici su zajedno izlagali pred domaćom, ali i inozemnom publikom. Pa dosta zajedno izlažemo, dosta evo. U kontinuitetu ima više izložbi da zajedno izlažemo, ali svako ima svoj jezik, svoj izričaj, tako da u jednom dijelu se dodirujemo, ali ne pripisujemo. Slaven Maculić odlučio kroz omiljeni crtani lik iz djetinjstva prikazati svijet kakav nas okružuje. Upravo onaj oguljeni koji nas ove godine prati, a pretvara nas u Pinokije ovoga doba, u ljude koje drugi lažu i iskorištavaju. Pinokio vam je nastao u posljednjih nekoliko godina. To je ono kad čovjek dođe u neke godine pa vidi već dosta toga i onda tek počne shvaćati da je život zapravo jedan veliki Pinokio, da se sve oko tebe malo odvija u nekakvom drugom smjeru, ne baš onako kako si ti kao dijete mislio da je to, nego da te ljudi malo i muljaju, pa te vrte pa ovo pa ono i onda tako počneš raditi tako tog svog Pinokija nekako, jednostavno postaneš i ti jednim dobrim dijelom taj isto jedan neobičan tip. Ja, to je trenutno moj Pinokio. Vi morate naći kakav je vaš Pinokio, jel? Moj Pinokio meni osobno simbolizira kao recimo život. Svi, lijepo je živjeti, svi volimo. No međutim, uvijek dođe i onaj trenutak kad niko ne zna gdje će ko, kako, kad završiti, jel? U studiju Moderne galerije Josip Račić izložen je jedan Pinokio malog formata. To je mali Pinokio na plaži, odnosno ono što je ostalo od njega. Može biti ljetna, da, ljetna razbi briga, jel da? Pa tako, neki kljukan neobičan, ne znam. Pa to vam je, mislim, znate, čovjek radi, to izlazi iz njega i onda nema baš to neke previše pameti i filozofije u tom smislu. To je ujedno i moj pogled na trenutnu situaciju. Izložbu možete razgledati sve do 30. kolovoza u Zagrebačkom studiju Moderne galerije Josip Račić. Prošlogodišnjoj karlovačkoj izložbi Gledam dodirom ovih dana stiglo je iz Sjedinjenih Američkih Država prestižno priznanje koje dodjeljuje asocijacija SEGD. To je zajednički uspjeh dizajnerskog tima Rašić-Vrabec kao nosioca nagrade, autorice izložbe Lane Bede i Tanje Parlov, te savjetnika za produkciju Laze Čučkovića. Gledam dodirom je inkluzivna izložba kreativnog tima kojega je okupila kustosica Karlovačkog gradskog muzeja Lana Bede. Tom je izložbom profesorica Tanja Parlov iz Centra za obrazovanje Vinko Beg Zagreb u svojemu dijelu predstavila posebnu metodu edukacije koju je godinama razvijala vjerujući da se slijepi i slabovidni trebaju i mogu baviti umjetnošću. A da se mogu doista baviti umjetnošću, najbolji je dokaz lanjska izložba Gledam dodirom te ovogodišnja američka nagrada koja sažima sve njezine aspekte. Iznimno smo ponosni ove godine
Karlovačka jedna izložba Gledam dodirom, koju je publika imala prilike vidjeti prošle jeseni, dobila je prestižnu svjetsku nagradu SECT Global Design Awards za 2020. godinu, tu prvu kategoriju izložbi. Dodijeljena je studiju Rašić i Vrabec iz Zagreba koji su radili vizualni identitet i likovno oblikovanje izložbe Gledam dodirom. Radi se o inkluzivnoj izložbi koja je dobila najviše pohvala od stručnog žirija. Istaknuto je da interesantna izrazito tema izložbe, znači osobe sa invaliditetom, dostupnost, inkluzivnost izložbi, ali isto tako jedna visoka razina kvalitete, rafiniranost izložbe, činjenice da je ostvarena sa izrazito niskim budžetom. Slijepi i slabovidni, ali i oni koji su željeli osjetiti kakav je to osjećaj pa su vezali oči, mogli su na ovoj izložbi dodirom istraživati likovna djela. Izložen je jedan impresivan presjek skulpture 20. stoljeća u Hrvatskoj, gdje su svi posjetitelji imali mogućnost taktilno istraživati sve izloške. Znači, nešto što je inače strogo zabranjeno u muzejima, na ovoj izložbi je bilo omogućeno upravo stoga što ona u potpunosti bila prilagođena slijepim i slabovidnim osobama. Očito, Karlovačka je izložba Gledam dodirom, dizajnom mladog tima Rašić Vrabec, autorskim osmišljavanjem Lane Bede i Tanje Parlov i tehničko-konstrukcijskim rješenjima Laze Čučkovića osvojila Ameriku. Svojim prijavljenim budžetom američkom SEGD-u u iznosu od $2,300 uspjelo se dobiti priznanje među više od 340 velikih projekata, od čega 10 dizajnerskih financiranih sa stotinama tisuća dolara. Slijedi pregled kratkih vijesti. Obilna kiša i grmljavinsko nevrijeme u Kutini su jučer u poslijepodnevnim satima uzrokovali velike problema. Prema podacima izmjerenim na službenoj mjernoj postaji Državnog hidrometeorološkog zavoda u Zagrebačkoj ulici u Kutini, u 2 sata palo je 82 litra kiše po četvrnom metru. Spomenuta količina padalina nije izmjerena u zadnjih 11 godina u ovome gradu. Centar grada bio je poplavljen, više od pola sata neprohodna je bila većina prometnice i parkirališta te ulaze u stambene zgrade. Voda je ušla u poslovne prostore i podrume. Poplavljene su bile okućnice i terase, a u bloku Centar 2 podigla je polupodzemne spremnike za otpad. Kako bi se šteta sanirala u što kraćem roku, na teren je izašlo 15 pripadnika javne vatrogasne postrojbe Kutina, 30 pripadnika dobrovoljnih vatrogasnih društava s područja Kutine, te su s 15 vozila i 20 pumpi priskočili sugrađanima u pomoć. Uz njih na teren su izašli djelatnici Moslavine DO u 2 vozila, a na brzoj reakciji kojom su pomogli sugrađanima zahvalio im je gradonačelnik Zlatko Babić. Kako je istaknuo, većina prijavljenih slučajeva je riješena, te nema čekanja na saniranje štete. Dodao je kako će se projektom aglomeracije koji uskoro započinje obuhvatiti rekonstrukcija postojećeg sustava odvodnje. No koliko je šteta, bit će poznato tek za nekoliko dana. Uspješno je završena 9. sezona arheoloških istraživanja srednjovjekovne utvrde Jelengrad koja je realizirana financijskom podrškom grada Popovače i Ministarstva kulture Republike Hrvatske. Ovogodišnje istraživanje potvrdila su neke pretpostavke, za koje su do sada arheolozi imali samo naznake. Naime, ova je pozicija bila interesantna i u doba prapovijesti. Pronašli su tragove vučedolske kulture, te se može potvrditi da su ljudi prije 5000 godina ovaj položaj cijenili i živjeli su ovdje. Što se tiče srednjovjekovnog dijela Jelengrada, pronađeni su nalazi koji datiraju iz 12. i 13. stoljeća, čime se značajno kronološki pomiče starost Jelengrada. Sada već postoji sve više pretpostavki da je današnji Jelengrad originalni Moslavina grad, koji se spominje već krajem 12. stoljeća, ali o tome će se više znati kada se obradi materijal i detaljno pregleda sve što se ove godine pronašlo. Istraživanje Jelengrada nastavlja se u idućoj godini, čime će se steći uvjeti za stvaranje područnog odjela Muzeja Moslavine. A kako je najavio gradonačelnik grada Popovača Josip Mišković, planiraju se ulaganje u brojne druge projekte poput uređenja prilazne ceste i postavljanja klupa i stolova za posjetitelje, izgradnja vidikovca i poučne staze. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.